Evanđelski kršćani, kako i samo ime govori, bili su kroz povijest prepoznavani po Svetome pismu kao vrhovnom autoritetu i po evanđelju, po evangelizaciji, po navješćivanju radosne vijesti. Kako je danas? Koliko današnja evangelizacija proizlazi iz samog evanđelja? Koliko je metodologija povezana sa svetopisamskom teologijom? Gospodinov nalog: idite po svem svijetu i propovijedajte radosnu vijest svakom stvorenju, je još uvijek na snazi, što govori da je crkva još uvijek u obavezi. Evanđelje je radosna vijest, a vijest mora biti emitirana. Kako? Na koji način? Više u serijalu Prvostoljetna evangelizacija u 21. stoljeću u Baptističkoj crkvi Božja riječ u Varaždinu. Dobrodošli.